U Medulinu je s radom započelo treće izdanje dvodnevne konferencije Greenfield investicije, kako snovi postaju stvarnost, koja za temu ima razvojni investicijske izazove u jedinicama lokalne samouprave, a na koje sudjeluje niz čelnih ljudi jedinica lokalne samouprave, akademske zajednice i gospodarskog sektora. Konferencija se u Medulinskom hotelu Park Plaza Belvedere odvija u organizaciji poslovnog tjednika Lider i Centra za razvoj i istraživanje upravljanja, a partner konferencije je općina Medulin. Njen cilj je prikaz uloge Greenfield ulaganja u razvoju hrvatskog gospodarstva te prijedlog rješenja kako prevladati zapreke i potaknuti novi investicijski ciklus. Također njome se želi potaknuti izgradnja mostova između svih relevantnih činitelja, unapređenje institucijskog okvira i poticanje dijaloga kako bi se prevladali problemi i izgradile odgovarajuće strateške smjernice. U Hrvatskoj, nažalost, danas doživljavamo situaciju gdje se razaraju vrijednosti, gdje se industrija sama po sebi stavlja po strani, gdje se smatra da je moguće isključivo graditi budućnost Hrvatske na uslugama. Još jednom, na više mjesta sam to naglašavao, bez industrije nema uspješnih nacija. Greenfield investicije su jedan od načina kako potičemo djelatnosti u svim segmentima, od industrije koje se vezuju za četvrtu industrijsku revoluciju do onih koji se vezuju za turističku djelatnost. Hrvatska mora preokrenuti svoj način promatranja svoje budućnosti, a to je moguće samo ako svi koji čine kvalitetno partnerstvo, dakle država, jedinice lokalne samouprave i privatni sektor, zajednički sudjeluju na tomu. Izaslanik župana Istarske županije Valerio Drandić istaknuo je da Istarska županija aktivno djeluje u privlačenju investicija te promociji lokacija spremnih za potencijalna ulaganja. U našoj je županiji napor usredotočen da se privuku investicije proizvodnog, industrijskog i IT sektora, jer onih usmjerenih u turistički sektor moramo se zapravo braniti. Tim smjerom želimo nastaviti u budućem razdoblju jer ćemo samo na taj način dodatno potaknuti pozitivne trendove. Sudionici konferencije imati će priliku pokazati kako su realizirali investicije u svojim sredinama, pri čemu je naglasak na komunalnim poduzećima i fondovima Europske unije. U ime domaćina skupa okupljene pozdravio načelnik općine Medulin Goran Bujić. U svakom slučaju mislim da smo itekako postigli svoj cilj, da smo zaista konkretni, da predlažemo konkretne mjere i ovom konferencijom pokazujemo konkretne investicije koje su realizirane i na koji način su realizirane, kako bi bile putokaz i drugim, ne samo jedinicama lokalne samouprave, nego naravno i državnoj razini i gospodarstvenicima. Konferencija se nastavlja sutra kada će se raspravljati o jedinicama lokalnih samouprava kao centrima nacionalne ekonomske izvrsnosti uz niz pojedinačnih izlaganja i panel rasprava. A više s konferencije donosimo u našim idućim informativnim emisijama i Medulinskoj kronici u četvrtak 4. travnja u 20:30.